Na poluotoku Sveti Petar ponebolje se može vidjeti povijesno ishodište Makarske, antičkog Mukuruma, odnosno bizantskog Mokrona, grada nastalog pod Nobiokova u eliptičnoj uvali. Ovdje na Svetom Petru arheolozi su otkrili neprekinutu stratigrafiju, od prapovijesne ilirske gradine do rimskog gospodarskog sklopa i kasnoantičke utvrde s crkvom iz 6. stoljeća. Na njezinim je temeljima u 15. stoljeću podignuta nova bogomolja, obnovljena potkraj 20. stoljeća. Utvrda na Svetom Petru postojala i kad je Makarska u 6. stoljeću srušena tijekom bizantsko-gotskih ratova, a i poslije kad je osvajaju Osmanlije i potom Venecija, čijem razdoblju pripada obodni zid iz 1647. koji je preuzeo funkciju, a i gabarite starijih dijelova utvrde. Makarska je u međuvremenu postala važno turističko središte, ali i ostala povijesni grad s nizom zanimljivih spomenika, među kojima je nekoliko stambenih blokova s baroknim palačama, nanizanima uz uzdužne i poprečne ulice, prema jasno definiranom urbanističkom planu. Glavnim trgom, okruženim slikovitim stambenim kućama, dominira katedrala Svetog Marka s kraja 17. stoljeća. Doba Makarska ponovno dobiva davno izgubljen status biskupije. Grad je tada pod mletačkom upravom, pa katedralu očekivano projektiraju vojni inženjeri Francesco i Bartol Melchiori. U Makarskoj sve ulice kao da vode do rive, srca i žile kucavice grada, mjesta gdje se susreću kopno i more. U dokonoj šetnji prate nas slikovita povijesna pročelja javnih i privatnih građevina, podizanih od 18. stoljeća, kad se nakon odlaska Osmanlije i uspostave mletačke uprave počinje uređivati ovaj dio grada. Tada se gradi crkva Svetog Filipa Nerija. Riva je mjesto gdje ćete, ako ih tu imate, posve sigurno susresti prijatelje, znance, izmijeniti novosti ili samo uživati u lijepom danu. A nama preostaje krenuti dalje, do konačnog odredišta, a to je Franjevački samostan, koji od svog osnutka imao važnu ulogu u životu grada i njegovih stanovnika. Stoga monumentalni samostanski sklop doista zaslužuje da ga se bolje upozna, a ponajbolji vodič svakako je njegov gvardijan fra Ante Čovo. Prvi spomen Franjevaca u Makarskoj imamo iz turskog dokumenta iz 1502. gdje su osvajači Makarske dopustili Franjevcima da se nastane kod male crkvice Svete Marije, to je današnja stara crkva kako je mi nazivamo. 1712. do 1715. sagrađen je i zvonik. Ova crkva u današnjem izgledu je doživjela puno rušenja, paljevina, potresa i tako dalje. I konačni izgled je dobila krajem 17. stoljeća zajedno sa kapelicom Svetog Ante koja je tada dograđena. U ovoj crkvi najznamenitije su dva slikarska dijela. To je triptih Petra de Kostera iz 1680. godine koji prikazuju uznesenje Blažene Djevice Marije. Ili i ova crkva i nova crkva su posvećeni uznesenju Blažene Djevice Marije. A gore u pjevalištu imamo drugu znamenitu sliku iz ove crkve, a to je Posljednji sud Antonija Molinarija iz kraja 17. stoljeća. U središtu te iznimne slike je Krist s Bogorodicom i Svetim Ivanom Krstiteljem, a uz njih likovi svetaca i svetica. Tu je i dramatični naturalistički prikaz pakla s prokletim dušama i niz drugih prizora u kojima je Antonio Molinari, ugledni venecijanski slikar, pokazao svu raskoš svoje mašte i talenta. U ogradi pjevališta nalaze se serija portreta franjevačkih svetaca. Istih godina je napravljeni ova propovjedaonica. U
u podu ove crkve su grobnice, grobovi fratara, biskupa i plemićkih obitelji. Nova crkva građena je 10 godina. Početa je graditi se 930. pa je bio mali zastoj jer se podizao drugi kat, recimo tako novijeg samostana, i dovršena je 1940. i posvećena je 31. ožujka 1940. Arhitekt Stjepan Podhorski projektirao je velebno zdanje s kupolom u sredini, u kojem reinterpretira povijesne oblike i isprepleće tradiciju i suvremenost. Najdojmljiviji ukras ovoga gotovo minimalistički koncipiranog prostora je mozaik u apsidi, koji je ponovno na tragu povijesnih obrazaca osmislio Josip Zajsel. Rad je trajao 6 godina, dovršen je mozaik 1999. negdje oko 90 kvadrata mozaika, 7 miliona komadića muranskog stakla. Gornji dio triptiha je Krist Pantokrator, svevladar u razigranom svemiru, u donjem dijelu je put hrvatske svetosti prema Kalvariji. Mi smo kao Franjevci imali svoja učilišta. I ovaj samostan imao je najprije od 1708. filozofsko učilište, a od 1736. kada je prešlo iz Šibenika i bogoslovno učilište, sve do 1999. kada smo zajedno sa splitskom teologijom, dakle Franjevačka visoka bogoslovija, splitska teologija, stvorili u Splitu katolički bogoslovni fakultet. U svakom našem samostanu, bilo u njemu učilište ili ne bilo učilište, ima je svoju malu vlastitu knjižnicu, jer frater se mora malo baviti knjigom, mora studirati jer radi s narodom i tako dalje. A samostani koji su imali učilišta, oni su imali veće knjižnice. I jako je zanimljivo i povijest ove knjižnice ovdje. Od prvih dana knjiga je bilo dosta. Biblioteka sama po sebi ima oko 200 rukopisa, ima 24 kunabule, ima oko 300 hrvatskih, starih hrvatskih knjiga pisanih glagoljicom i bosanicom. Najveći razvoj biblioteke dogodio se u prošlom stoljeću. Došli smo i do klaustra iz 30. godina 17. stoljeća, okruženog samostanskim krilima i starom crkvom, koji na tri strane ima rustične arkade i trijem sa stupovima na katu. Iz ovoga slikovitog prostora ulazi se u dijelove samostana otvorene za javnost, gdje posjetitelje čeka susret s njegovom prošlosti i dragocjenostima, koje su fratri stoljećima sakupljali i čuvali. Na prvom katu ovog samostana bit će uskoro otvorena za javnost, iako su slike već postavljene na zid, galerija umjetničkih slika koje datiraju uglavnom iz 17. i 18. stoljeća. Najveći dio ovih umjetnina radovi su slikara iz Venecije i Veneta. Dijela domaćih majstora nema, što potvrđuje da su Franjevci, baš kao i Makarska, bili umjereni prema metropoli na lagunama, koje je grad, pa i cijeli ovaj prostor, bio strateški važan, pa je investirala u njegovu izgradnju i uređenje. Filippo Naldi zauzima važno mjesto u slikarskoj baštini Makarskog primorja te srednje i južne Dalmacije. Za Franjevce je, nasljeđujući na formalnoj razini slikarstvo ikona, naslikao dva prikaza Bogorodice s djetetom, na kojima stariji predložak oblikuje na svoj prepoznatljivi način. A na drugom katu istočnog dijela samostana bit će riznica, dakle blago, crkveno ruho i posuđe koje je stara crkva, uglavnom stara crkva, dok se u njoj vršila služba, bio su na korist bogoslužja.
U riznicama se čuvaju najveće dragocjenosti, u našem slučaju predmeti rabljeni u liturgiji. Ti iznimni primjeri vještine mletačkih pa i domaćih zlatarskih radionica zadivit će nas oblikovanjem, ukrasima, ali ne smijemo zaboraviti da su oni dragocjena trodimenzionalna kronika ove crkve i samostana. Stoga ne može se vrednovati samo njihova materijalna pojavnost, analizirati ih na osnovi povijesno-umjetničkih kriterija, stilskih ili drugih odlika, već u njima treba iščitavati duhovnu komponentu, kontinuitet obavljanja službe Božje u ovoj crkvi. No, pinakoteka i riznica nisu sve što ovdje čeka posjetitelja. 30. travnja 1963. Dakle, u podrumskim prostorijama istočnog krila samostana otvoren je Malakološki muzej koji ima danas oko 3000 raznih ljuštura iz, rekli bismo, svih mora ovoga svijeta. Sve je počelo gotovo slučajno kad su 50. godina prošloga stoljeća franjevački bogoslovi sa svojim profesorima fra Jurom Radićem i fra Franom Carevom počeli sakupljati ljušture školjaka u Makarskom primorju. Slijedila je prva izložba, povezivanje sa svjetskim institucijama i privatnim sakupljačima, razmjena ili kupnja školjki kojih u nas nije bilo. I zbirka je rasla da bi napokon postala poseban, slikoviti muzej koji oduševljava posjetitelje. Svakako najvažniji za cijeli taj pothvat bio je fra Jure Radić, svećenik, teolog, znanstvenik, rođen u Baškoj Vodi 1920. a umro u Splitu 1990. Svojim autoritetom i žarom uspio je tajanstveni svijet podmorja načiniti paradigmom razvijanja ekološke svijesti i očuvanja prirodnog okoliša. Još od mladenačke dobi nastojao je preko pojavnog spoznati transcendentalno, što je izrazio geslom per visibilia ad invisibilia, od vidljivog k nevidljivom, spojivši tako liturgiku i prirodne znanosti. Treba spomenuti da je ovaj muzej nastao u doba kad je turizam u Makarskoj bio tek u povojima, pa je postao i dobrodošli dodatni sadržaj za sve koji su željeli nešto više od sunca i mora. Dijelo fra Jure Radića i njegovih suradnika tomu je posve sigurno pomoglo, no muzej školjke bili su tek dio interesa toga velikog čovjeka. Njemu je ljubav bila i prema planini, bilju i moru, zato je on i osnovao institut Planina i more. Institut ima dva dijela, jedan je Malakološki muzej, drugi dio je planina, odnosno botanički vrt u Kotišini, gdje je fra Jure pokupio sve vrste bilja i napravio znameniti herbari koji se službeno naziva makar. Herbari, impozantnu zbirku sprešenog osušenog bilja, ovom prigodom nećemo vidjeti, nego tragom fra Jure Radića odlazimo u botanički vrt koji je osnovao na obroncima Biokova kod sela Kotišina ponad Makarske i koji je dio parka prirode Biokovo. 15 hektara površine gdje je na različitim staništima već raslo 300 samoniklih biljnih svojti, prepoznao je kao mjesto kamo se mogu prenijeti i druge biljne vrste sa širega biokovskog područja. Tako je nastao vrt zamišljen ne kao klasični botanički vrt, gdje se pojedine biljke sade prema određenim pravilima, nego kao ograđeni dio prirode gdje su se zadržavali prirodni oblici vegetacije da bi ih bolje mogli upoznati stručnjaci, ali i posjetitelji turisti. U ovom zgusnutom krajoliku gdje nas sa svih strana okružuje autentične boje, mirisi, oblici Mediterana, još se jednom prisjećamo da je sve ovo nastalo kao vizionarski pothvat jednog čovjeka, fra Jure Radića, i ujedno se pozdravljamo s Makarskom i Franjevačkim samostanom.